Priliku za sudjelovanje u redovnoj nastavi sa svojim vršnjacima u svom mjestu u protekloj školskoj godini dobilo je 17 učenika iz 10 osnovnih škola Brodsko-posavske županije. Najvažniji je to rezultat projekta, neposredna potpora integraciji učenika s teškoćama u redovne razredne odjele. Prošlo je godinu dana, jako smo zadovoljni sa realizacijom ovoga projekta. Važnost ovog projekta je doista važna za naše učenike sa teškoćama u osnovnim školama koje su zapravo u sustavu redovnog obrazovanja. Označava početak na neki način sustavnog rješavanja pitanja pomoćnika u nastavi u osnovnim školama, odnosno u osnovnim i srednjim školama na području Brodsko-posavske županije. Osim što je učenicima s teškoćama u razvoju dao toliko potrebnu pomoć, projekt vrijedan više od 880 tisuća kuna, financiran iz Europskog socijalnog fonda i državnog proračuna, donio je zaposlenje mladim ljudima. Ovo mi je već druga godina da sam bila asistent s njim, tako da pratim ga je li konstantno, čak i od male škole jer sam udržala malu školu. Iskustva su prekrasna. Uistinu radi s takvom djecom je gušt, jer od njih puno toga naučite, koliko o njima toliko naučite i o sebi. Nikad ne bih čovjek rekao da ima toliko strpljenja i ljubavi da ne radi tako s djecom koja trebaju puno više pažnje, koja zahtijevaju puno više strpljenja, koje trebate puno više poticati, tako da stvarno su prekrasna iskustva. Reakcije su izvrsne. Mi smo zapravo iznenađeni reakcijama s obzirom da se pitanje pomoćnika u nastavi godinama nije rješavalo na adekvatan način. Zadovoljni rezultatima projekta su i čelni ljudi županije. Ti ciljevi su svakako podizane razine znanja naših mladih nezaposlenih osoba na tržištu rada, integracija učenika s teškoćama u redovne razredne odjele i naravno senzibiliziranje javnosti za potrebu veće društvene brige za tu djecu sa poteškoćama u razvoju. I evo, kažem, nakon godine dana ostvarili smo i onaj opći cilj, a to je da je projekt održiv. Svi učenici, svi na kraju krajeva i ljudi moraju imati ista prava, pa tako i učenici sa poteškoćama u obnašanju nastavnih aktivnosti. Potrebe su daleko više i moramo svi zajedno ustrajati da idemo prema europskim fondovima i ostalim izvorima financiranja, da osiguramo takve jednake uvjete, znači za sve, pa tako i za učenike s posebnim poteškoćama. Ipak svjesni su činjenice da su potrebe prošle godine bile veće od konačnog broja pomoćnika u nastavi. Uvjeti natječaja, odnosno projekta, su bili takvi da smo mogli uobziriti samo onu djecu koja doista imaju složenije poteškoće. Jedan određen broj djece imao jednostruke teškoće i što jedan dio djece nije imao rješenja utvrđivanju psihofizičkog stanja. Zato se projekt nastavlja i ove godine. Jako smo sretni što smo zapravo uspjeli održati ovaj projekt na način da smo dobili, odnosno da smo sklopili ponovo ugovor sa Ministarstvom znanosti, obrazovanja i športa, Agencijom za strukovno obrazovanje, za puno veći broj učenika, ovaj puta za 56 učenika, pri čemu ćemo moći angažirati 50 pomoćnika u nastavi i to u 20 osnovnih škola na području Brodsko-posavske županije i jednoj srednjoj školi. Nažalost, ni ovaj veći iznos nije dovoljan. Naše 24 škole kojima smo mi osnivači iskazale potrebu da 115 učenika sa teškoćama dobiju pomagače u nastavi. Ministarstvo je raspisalo još jedan natječaj gdje bi nositelji tog projekta bile udruge i ja se nadam da kriteriji neće biti tako žestoki kao što su bili u ovom prethodnom natječaju i da će sva naša djeca sa poteškoćama u razvoju dobiti asistenta u nastavi. Udruge se nadaju da će preostali učenici još tijekom prvog polugodišta dobiti pomoć koja im je potrebna. S obzirom da udruge nemaju podatke o svoj djeci kojima nisu odobreni pomoćnici u nastavi, ja ovom prilikom molim predstavnike škola, evo, da nam daju podatke, isto tako i županija, da nam daju podatke djece koja nisu dobila pomoćnike u nastavi, a za koje bi mogli mi kao udruga, i ne samo udruga Lokomoto, nego i ostale udruge koje okupljaju djecu s teškoćama u razvoju, da mi apliciramo na taj natječaj, evo, i kako bi i ta djeca mogla dobiti. Na potporu županije i škola mogu računati, rečeno je na završnoj konferenciji, pa broj učenika s pomoćnicima bit će i veći.